Škola Coachova je međunarodno priznata edukacija koja traje 6 dana, točnije 54 sata. Namijenjena je ne samo onima koji žele postati coach i koji se žele baviti radom s ljudima 1 na 1, nego i onima koji žele pokupiti coaching tehnike i vještine i upotrijebiti ih doma ili na poslu, i onima koji žele dobiti nešto za sebe na razini osobnog razvoja. U njoj prolazimo cjelokupnu coaching metodologiju i pod time mislim na onu filozofsku pozadinu, teoriju, i apliciramo je u praksi koja ima na pretek. Između ostalog, svaki polaznik će imati 5 coaching susreta kao coachee i kao coach. Imamo takozvani embodied pristup. Embodied znači da što god radimo, prvo provedemo kroz pokret, kroz tijelo, kako bi tijelo iskusilo ono što želimo naučiti. Kada se to dogodi, izvučemo iz toga teoriju, koji to koncept želimo naučiti, i te ga onda prevedemo u kako, odnosno u konkretnu vježbu u coaching kontekstu. Ono što je još zanimljivo i različito je da koristimo ontologiju. Ontologija je znanost o bitku koja naglašava fokus na 3 elementa u ljudskom biću. Fokus na tijelo, fokus na emocije ili raspoloženje i fokus na jezik. I koristimo jako puno NLP-a, odnosno neurolingvističkog programiranja. Ne samo nakon, nego već i tijekom škole coacha vi ćete biti potpuno sposobni odraditi coaching susret sa drugom osobom. Osim toga, imat ćete priliku iskusiti kako je to biti coachee, kako je to raditi u intervizijskim grupama i kako je to raditi u superviziji. Imat ćete priliku kreirati svoju vlastitu coaching metodu, jer znamo da su različiti karakteri, različite ciljne skupine i različite potrebe drugačije, i svako od vas ima svoju nišu u koju se želi uklopiti. Ukoliko se nađete u coachingu i koliko vidite da je ovo nešto čime bi se voljeli malo konkretnije ili profesionalnije baviti, onda je to korak za vas. A taj korak ćete napraviti ukoliko nakon 6-dnevnog treninga se odlučite upustiti u 5-mjesečni proces certifikacije. Taj proces certifikacije će vas kroz niz zadataka, rada sa klijentima, rada u intervizijskim i supervizijskim grupama dovesti do međunarodno priznate diplome coacha. Certifikacija, kao i sam trening, je priznat od EMCC-a. Na hrvatskom to je Europski savjet za mentorstvo i coaching. Kako coaching postaje sve bliže i bliže profesiji, tako vam certifikacija od jednog tijela kao što je EMCC nudi kredibilitet, nudi priznanje od struke i nudi usklađivanje sa etičkim kodeksom i kompetencijama coachova diljem svijeta.